Povodom obilježavanja dana rođenja velikog pjesnika, vladike i vladara Petra II. Petrovića Njeguša, članovi istorijske i novinarske sekcije osnovne škole Olga Golović upriličili su u Zahumlju javni čas na temu Njegoš, juče, danas, sjutra, zauvijek. Družina mala, ali odabrana, zadivila je publiku umijećem dramskog izvođenja i interpretiranja tekstova, čije su autorke profesorke Tamara Janjušević i Snježana Bošković. U školi učimo da su prave vrijednosti neprolazne, vječne, što potvrđuje i Njegoševo djelo. Naš javni čast posvećen Njegošu i njegovom djelu nastao je kao želja da pokažemo da njegujemo ljepotu, razumijemo umjetnost riječi i volimo istoriju, učiteljicu života. Njegoš juče, danas, jutra, zauvijek je naslov našeg javnog časa i upravo on svjedoči o Njegoševoj neprolaznosti i svevremenosti. Kako u prošlosti, tako i u sadašnjosti i budućnosti, uvijek će biti aktuelan i podsjećati nas koji je to pravi put kojim treba ići. Zauvijek ćemo slaviti njegovo ime, djelo i biti ponosni što je naš. Veliki je narod koji ima Njegoša. Pokušali smo da dočaramo vječnost i neprolaznost njegovu. Večeras ćemo ovo posebno veče obojiti ljepotom pisane riječi, osjenčiti interesantnim istorijskim podacima i ukrasiti osmijesima na licu koji će se spontano javiti kao odgovor na umjetnički vapaj. Ovaj čas je zamišljen kao sinteza svega onoga što učimo i radimo u školi, jer je najvažnije da znamo da povežemo znanje iz istorije, književnosti i slikarstva. Našem današnjem času prisustvuju i slikar Ivo, koji će svoju sliku raditi dok mi budemo razgovarali, i novinarke Simona i Iva. Ivo, da li vi želite nešto da kažete? Naravno. Budući je shvatate važnost izučavanja i poznavanja stranih jezika, da li biste mogli prevesti naziv vašeg javnog časa na engleskom, francuskom, njemačkom, italijanskom i ruskom jeziku? A iako nam možete prevesti gorski vijenac na isto pomenutim jezicima? Možemo, naravno, naše učenice su sve to spremili, izvolite. Ieri, oggi, domani, per sempre. Yesterday, today, tomorrow, forever. Gestern, heute, morgen, für immer. Hier, aujourd'hui, demain, pour toujours. Вчера, сегодня, завтра, навсегда. La corona di montagna. The mountain road. Der Bergkranz. La Corona di Montagne. Gornji vijenak. Ko ne može reći šta za vas predstavlja istorija? Šta je za vas istorija? Izvoli ste. Istorija je jedna od najvažnijih nauka čovječanstva, čije vrijeme proučavanja činjenica i događaja iz prošlosti, njihove uzročne veze. Zašto je učiti? Pitanje koje je vjerojatno svaka sebi bar jednom postavio. Odgovor je jednostavan i očigledan. Proučavajući prošlost, gradimo svoju budućnost, vođeni bogatim iskustvom generacija koje su živjele mnogo vijekova prije nas. Neravnosni poznavaci istorije su nazivali učiteljicom života. Proučavanje istorije nam otkriva šaran svijet prošlosti, stvarnosti. Postajemo direktni učesnici događaja koji su pali u zaborav, a koji su se odrazili na formiranje modernog ljudskog društva. Istorija nema nevažnih stranica, jer svaki vijek koji živi čovječanstvo nosi i poučni i mentorski karakter. Hvala. Jana, možeš li nam ti reći zbog čega treba učiti nacionalnu istoriju? Nacionalnu istoriju treba učiti osjećajući pripadnost svom narodu. Znati je zapamtiti kako se rodila državnost naše zemlje, koji put su ljudi prošli da bi postali punopravno društvo, kako se razvijala kultura. Citirat ćemo Njegoša. Odavde je prva iskra sjekla, u predjele noći iskočila i svjetlost i oblik pokazala. Odavde se sa svjetlošću prva svome bicu nasmijala zora. Hvala, Jano. Novinarka Simona želi da nam se obrati. Izvolite. Dobro da se dopada, kako vodi prva čas, da ne mogu ja nešto da kažem istoriju. Možete, naravno. Istorija popularna priča svakoj narednoj generaciji šta duguje svojim precima. Saznajmo sa kakvim su idealima živjeli naši pradjedovi i koje su sve podvige činili.
Razumijemo kako su njihovi životi uticali na našu sadašnjost. Potizanje poštovanja prema prošlosti sa njenim reformama, borbama, pobjedama, zadatak je nacionalne istorije. Danas je neodvojivo od juče. Upoznavanje sa ljudskom prošlošću put je ka samopoznaji. Sjećanje je ono što nas čini ljudima, a kolektivno pamćenje, odnosno istorija, čini nas društvom. Kako je Njegoš napisao, čovjek je trenutak kojega tog vremena jednom kroz zraku nepostižnim namjerenijem pronese. Kako vi posmatrate i razumijete Njegoša? Da li želi neko da nam kaže nešto na ovu temu? Damjan, izvoli. Njegoš je svoj trenutak i vrijeme u kom je živio i vladao, učinio toliko bogatim da za njega zna cijeli svijet. Uman, vladalac, pjesnik i mislilac. Njegoš je također prva pojava svjetske književnosti na južnoslavenskim prostorima. Pjesnik koji svojim dijelom nadmašuje svoje doba, a svojim poetskim i filozofskim zrakom osvjetljava i naše vrijeme. On proročanski najavljuje nova vremena koja će slijediti. Mnogi od nas ne znaju šta se dogodilo u prošlosti i kako bi to moglo utjecati na našu sadašnjost i budućnost. Istorija nije samo školski predmet, istorija je naš ponos, naša tajna. Ne možemo izbrisati istoriju prošlih generacija, ali možemo naučiti mnoge vrijedne lekcije iz nacionalne istorije. Zato je toliko važno da počnete sa proučavanjem i očuvanjem nacionalne istorije. Hvala. Ovo večer posvećujemo Petru II. Petroviću Njegošu u čast njegovog rođenja i ja započinjem moćnom metaforom pjesnika Branka Miljkovića. Dan i noć se spojuju u svoje smrti što nas obasjava. Ta svetlost je produžetak dana i puta. Gotovo da potpuni od svih eseja raznih govori o nama jučerašnjim, ali i nama današnjim u vezi sa našim vječnim doživljajem Njegoša. Njegoš se moćno prostiri u prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Nije li Njegoš, bez imalo sumnje, najveći pjesnik slobode u svjetskoj književnosti? A ko je drugi mogao izgovoriti ovu sjajnu misao? Neka bude što biti ne može. Da čujemo da li još neko ima nešto interesantno o Njegošu da nam kaže. Izvoli, Anđela. Čovjek borac, slobodni duh, pjesnik, filozof, oličenje ljudskog dostojanstva i pravičnosti. Sve su ovo sinonimi za našeg najvećeg mislioca. Bilo je, ima i bit će pametnih i mudrih ljudi koji će pamtiti generacije i koji će učiniti da luča koju je Njegoš zapalio još svjetlije i jače gori. Ali svi znamo, zahvaljujući kome, ta luča vječito sija i obasjava put naš. Glavna odlika Njegoševog dijela je upravo konciznost izraza i neobična ekonomija riječi. Riječi za koje osjećamo da ne mogu biti druge riječi, no upravo te riječi zdahom zemlje koja ih je rodila. I onda te riječi u poetskom stanju otkrivaju se slikama, mislima, osjećanjima. Kroz sugestivno kazivanje javlja se zbijena snaga što tutnji u svakom od nas. I sve to razvija u čovjeku doživljaje koji nas oplemenjuju. Podsjećaju da je neko i nešto bilo i prije nas, da će biti i nakon nas, i ljudi, i događaja, i promjena. Sada ćemo početi sa Njegoševom biografijom. Ko je pripremio informacije o početku njegovog života? Jelena, možeš ti? Njegoš, vladika, filozof, pjesnik i vladar. Njegoš je rođen u Njegošima, pod Lovćenom, 13. novembra 1813. kao drugi sin Toma Markova Petrovića, najmlađeg brata vladike Petra I. Petrovića Njegoša i Ivane Proroković. U narodu je ostalo predanje da su ga zvali Rade i Radivoje. Njegov stric, vladika Petar I., dovodi ga početkom 1825. godine u Cetinski manastir da ga vaspita i pripremi za svog nasljednika. Tu je naučio da čita i piše, a i da sastavlja svoje prve pjesme, da zabavi lokalne glavešine i sveštenike. Sredinom godine stric ga šalje u Toplu kod Herceg Novog, gdje uči italijanski jezik i bogosloviju.
Početkom 1827. godine vraća se na Cetinje, gdje mu je za vaspitača određen vladikin sekretar, pjesnik Sima Milutinović Sarajlija, koji mu do 1830. prenosi znanja iz klasične filozofije i književnosti, mitologije i pjesničke umjetnosti. Po ugledu na narodne pjevače piše svoje prve epske pjesme. Hvala Jelena. Ko želi da nastavi? Stefana, izvoli. Odavno je potpuno jasno da je ovaj vladar bez tamnice, koji su svoje 46 godina duguje vladevini, mnogo više osanjao izdao krst nego u mač, u mudru riječ, molitvu i kletvu, nego u silu i bić zakona. Osjetio da u vižasnom sinovcu, rođenom i podignutom u sjenci gorostasnog lovčina, bi strokom njegoškom čobančetu, kome je puška bila prva igračka, a gusle prva razonoda i spavanka, tinje iz skromnosti. Duh dostojan i moćan da uprati preteško vladarsko breme, da stane i ostane na stopu to krvavljeno međašu i braniku tog podlovčanskog gnjezda slobode. Vidim da novinarka ima nešto da doda. Izvolite, Simon. Ostarjeli vladika je to u nekoj prilici, znatno prije nego što je ozvaničio svoju namjeru da njemu ostavi presto i vladičansku mitru, i otvoreno kazao: ovo dijete ako uživi, bit će odličan junak i pametan čovjek. Hvala. Pa da vidimo kako je dalje tekao njegov život. Izvoli, Nađa. To potvrđuje i činjenica da je nadprirodnu bistrinu rada Tomova uočio i Englez Sir William Barnett, glavni ljekar kraljevske mornarice, prilikom posjete Crnoj Gori i boravka na Cetinju i Njegušima. Ostalo je zapisano da je on, zadivljen inteligencijom i zrelošću dječaka, tražio od njegovih roditelja, Toma i Ivane, rođene Proroković, sestre glasovitog njeguškog kapetana Lazara Prorokovića, saglasnost da Rada povede u London na školovanje. Ali se tome energično usprotivio njegov moćni i uticajni stric, koji je po svoj prilici već u tom trenutku znao koga želi za zamjenika na prestolu. A kada je na lučin dan 31. oktobra 1830. godine stari vladika, kojeg je narod još za života proglasio svecem, zvanično je inače kanonizovan 4 godine posle smrti, zanavek sklopio oči i umorne ruke, na skupu na guvnu ispred Cetinskog manastira je obznanjena njegova potonja volja i odluka da za svog nasljednika odredi Rada Tomova, što je odmah prihvatila i blagoslovila i Skupština crnogorskih i brdskih glavara. Kako je to slavni Nobelovec i književnik Ivo Andrić govorio o Njegošu. Lana. Od tog trenutka, kaže Ivo Andrić, čuveni Nobelovac, u svom poznatom eseju o Njegošu, u tom premladom knezu, koji će se ubrzo pokazati kao bogodan pjesnik i uman vladalac, odigraće se niz tragičnih sukoba koji će ogorčiti i prekriti njegov život, ali izoštriti njegovu misao i podići njegov duh do visina do kojih se izdižu samo najviši i najbolji duhovi svijeta. Njegoša proglašavaju za upravitelja Crne Gore pod imenom Petar II. Ubrzo se zamonašio i zatim postao arhimandrit pravoslavne crkve u Crnoj Gori. Kao državnik, u prvim godinama vladavine ukinuo je guvernadursko uređenje kao mletačku svjetovnu ustanovu. Počeo je da razgrađuje tradicionalno plemensko ustrojstvo i uspostavlja temelje moderne crnogorske države, obrazuje stalnu oruženu stražu perjanike, uvodi plaćanje poreza, zbog čega izaziva jak otpor plemenskih glavara, osniva senat kao vrhovno savjetodavno tijelo. Petri, izvoli, imaš nešto da dodaš? Možeš, naravno. Preko Trsta i Beča putuje 1833. u Rusiju, koju će posjetiti i 1836. U Beču se upoznaje sa mitropolitom Stevanom Stratimirovićem i sa Vukom Karadžićem, a u Petrogradu, u prisustvu ruskog cara Nikolaja I, biva ustoličen za vladiku. Iz Rusije u Crnu Goru donosi prvu štampariju i knjige klasičnih pisaca na ruskom jeziku. Iste godine piše prvi veći spjev, glas Kamenštaka, koji će prerati 1835.
u spjev Slobodijada, objavljen posthumno 1851. Narednih godina u almanasima objavljuje pjesme i pripovjetke, istovremeno sa državničkim nastojanjima, njegova želja za znanjem ne jenjava. Upoznaje osim klasičnih i velike evropske pisce, Miltona, Byrona, Voltera, Lamartina, Schillera, Dantea, kao što Englesi imaju Šekspira, Njemci Getea, Rusi Puškina, Italijani Dantea, tako i mi imamo Njegoša, koji se i u tami javlja kao iskra koja može da osvijetli put i pomogne da sagledamo suštinu života. Dijelo Lučo Mikrokozma objavljeno je 1845. godine, a 1847. u Beču je objavljen najčuveniji spjev, Gorski vijenac. U Mlecima se upoznaje s arhivskom građom, oprosvećenom apsolutisti Šćepanu Malom i iste godine završava i svoj dramski spjev, Lažni car Šćepan Mali, u kojem je ova istorijska ličnost vladao Crnom Gorom 1767. do 1773. prikazana kao varalica i strašljivac. Djelo je štampano u Zagrebu 1851. godine. Iste godine u Beogradu se štampa i ogledalo srpsko, Njegoševa antologija epskih narodnih pjesama o borbi za slobodu, namijenjena buđenju revolucionarnog duha i posvećena Puškinu. Hvala Petre na ovim korisnim informacijama i divnim poređenjima. Iskoristio si negdje u svom tekstu posthumno. Da li znaš šta znači ta riječ? Naravno. Posle njegove smrti je objavljen njegovo djelo. Divno, hvala. Obrazovan čovjek, naravno da se zalagao za obrazovanje naroda kojim je vladao. Na koji način je Njegoš pomagao obrazovanje? Veliko. Od novca koji je dobio u Petrogradu, mitropolit Petar II. Kupio je jednu štampariju. Početkom 1834. montirana je u Cetinskom manastiru. Radila je do 1852. godine, kada su njena slova neposredno pred rat sa Osmanlijama morala biti pretvorena u olovna zrna. U periodu od 1834. do 1839. štampano je 13 knjiga. 1834. godine počela je sa radom osnovna škola. O tom važnom događaju u kalendari Grlici se kaže: u Crnoj Gori od davnije vremena nije bilo nikakvih škola u kojima se mladež mogla učiti. Gospodin Petar Petrović Njegoš, vladika i gospodar crnogorski, zaveo na Cetinju jednu malu školu u kojoj se raznije okruženja do 30 đaka u čitanju, pisanju, računanju obučavaju. Zbog čega je otišao u Italiju i kako se tamo proveo, reći će nam Anja, izvoli. Piše i dva kraća deseteračka spjeva, Kule Đurišića gdje osuđuje izdajnike i Čardak Aleksića gdje veliča junake svog naroda. Obolijeva od tuberkuloze 1849. godine, istovremeno dok priprema ustanak u Bosni i Hercegovini, a 1850. putuje u Italiju radi liječenja. Po drugi put odlazi u Italiju na liječenje 1851. U Napulju se sreće s Ljubomirom Nenadovićem i s njim obilazi Pompeje, Rim, Firencu, Veneciju, Padovu, Dženovu, Livorno i Torino. Penje se na vezu, divi s italijanskim renesansnim slikarima. U Firenci mu baron Cigele savjetuje da posjeti austrijskog hercoga, komandanta austrijskih trupa, na što mu vladika odgovara: ja putujem po Italiji samo zbog mrtvih. U ljeto odlazi na liječenje u Beci Hitzing. Osjećajući da mu dolazi kraj, a da Crnu Goru nije oslobodio, govori Matiji Banu: ne žalim što ću umrijeti, ali žalim što u mome životu nisam ništa znamenito učinio. I da čujemo nešto o kraju njegovog ovozemaljskog života, iako znamo da će kroz tvoje misli, stihove i nas koji ga se sa ponosom sjećamo, kao što govori naslov našeg časa, zauvijek živjeti. Izvoli, Ana. Umire na Cetinju na Lučindan 31. oktobra u 38. godini života. To je bio na isti dan u koji je prije 21. godinu postao duhovni i svjetovni vladar Crna Gora. Sahranjen je na Lovćinu, sa kojeg mu je prvi vidik i prva velika tajna bilo zvijezdano nebo nad ovom planinom. Gdje je zrno klicu zametnulo, on će neka i plodom počine. Izvoli me te. Mogu to čukati sve da kava? Možeš, naravno, izvoli.
Tokom svojih dugih i nezaboravnih putovanja, Nenadović je prolazio kroz mnoge prijedove koji su ga inspirisali. Sa željom da sačuva uspomene na gradove i umjetnosti Italije, koje su mu se duboko urezale u sjećanje, otpočeo je svoj putopis Pisma iz Italije. Ali je susret sa Njegošom potpuno primijenio njegove želje i dalji tok njegovog života. Bio je toliko fasciniran njegovom ličnošću da je zaboravio na sve ljepote i dragocjenosti Italije. Smatrao je da one ne zaslužuju toliko divljenje i pažnje kao vladika crnogorski. Pa je umjesto Italije u svom putopisu najviše piše o Njegošu, njegovoj ličnosti, riječima i djelima. Sebe je predstavio kao gledaoca koji se neizmjerno divi svakom njegovom pokretu, kao slušaoca koji mu se pokorava i upija svaku njegovu riječ, kao pisa koji će sve što je učinio i izrekao ovjekovječiti svojim perom na bijeloj harfiji. Jednom riječju, Njegoš je postao njegova opsesija, njegov najvažniji životni saputnik i centar svih dešavanja. U svojim pismima nije ga prikazivao samo kao velikog vladara, pjesnika i tvorca istorije naše nacionalne sudbine, već i kao divnog čovjeka, karakternog, osjećajnog i duhovitog. Hvala, Mateja. Jednom prilikom je Nenadović posebno istakao jednu anegdotu za vrijeme njihovog zajedničkog boravka u Italiji. Ko ima želju da tu informaciju podijeli sa nama? Izvoli, Damjene. Zanimljive su anegdote koje je Ljube zabilježio pri druženju s Njegošom. Jednom prilikom, kada je Nenadović krenuo da kupi kamenje staro 2000 godina kao suvenir iz Italije, mudri crnogorski vladar mu je rekao: "Što će ti to kamenje? U Crnoj Gori sve kamenje je staro milijone godina. Dođi, pa tovari pune lađe. Ništa nećeš platiti." Da li ste vi, Ivo, kao novinar pronašli neke zanimljive opise Njegoša kod Nenadovića? Naravno. Divio se njegovoj čistoj, neiskvarenoj duši, briljantnom umu i velikom duhu. U svakoj situaciji se trudio da istakne njegove najbolje osobine, veliku mudrost, pamet i oštroumnost, duhovitost i rječitost, a naročito njegovu rodoljubivost i patriotizam iskazane kroz ogromnu ljubav prema svojoj zemlji i zabrinutosti za sudbinu svog naroda. Opisivao ga je kao tihog i veoma zamišljenog čovjeka, sa velikim mislima koji se nikada ne pokorava nikome i koji u svakom trenutku spreman da brani svoju čast, ponos i ugled. Za Nenadovića, Njegoš je bio čovjek koji uvijek zna šta hoće, ponosan i gord vladar, koji uvijek drži glavu visoko, gleda nebo i zvijezde, teži ka beskonačnosti. Veljko, da li ti znaš kakav je bio zapravo karakter ovog neprevaziđenog čovjeka? Njegova gordost, ponos i dostojanstvo izbili su na površinu u trenutku kada on odbija da poljubi časne verige u crkvi Svetog Petra uz riječi: "Crnogorci ne ljube lance." Crnogorski narod nikada nije podnosio potčinjenost, niti je ikada u potpunosti bio pokoren. Za Njegoša su lanci bili simbol ropstva i ovim svojim stavom i riječima izrečenim na svetom mjestu on je pokazao svoj čvrst i nepokolebljiv karakter. Bio je čovjek koji se iz sve snage borio protiv nepravde, nikada nije savio glavu, niti se predao. Iz njegovih riječi i postupaka jasno su se primjećivale nostalgija za rodnom grudom, želja za slobodom i patnja koju je osjećao zbog ropstva u kome se nalazila njegova Crna Gora. Bio je njen svjetovni i duhovni vladar, simbol poštovanja i odanosti, uzor mnogima, i od njega je cijel narod očekivao samo ispravne i pravedne odluke. Ja, koji ga svaki dan slušam, divio sam se tada njegovom govoru, njegovim pričama i jezgrovitim dosjetkama. On je često pri tome razmišljanju dolazio u poetsko oduševljenje. Kud god je koračao, svuda su ga pratila najveća gospoda i gospođe. U svoje obično kratke priče o Crnoj Gori mešao je vešto sreću i nesreću, junaštvo i strahovanje, pobjedu i pogibiju. Sve je on to umeo vešto, jedno pored drugog uplesti da lepo stoji, tako kao kad dobar tkač vešto utkiva različite boje. Hvala. A da li neko možda zna šta je moglo da zadivi ovakvog čovjeka? Izvoli, Lana, možeš. Gledajući Rafaelovu sliku u Vatikanu, rekao je: "Zaista, kad bi ova Hristova slika mogla progovoriti, prve bi joj riječi bile:
Ne činite drugima ono što sami sebi ne želite. Vjera bez dobrih dijela mrtva je. Prilikom posjete Pizi razgledao je krivi toranj. Nenadović je zapisao riječi vladike. Ovo njegovo krivo djelo, reče vladika šaleći se, proslavilo ga je. Da je što pravo učinio, odavno bi ga rod čovječanski zaboravio. Hvala. Svojom blistavom mišlju uveliko je nadrastao vrijeme u kome je živio. Ostavljajući narednim generacijama prave duhovne dragulje, pa nije slučajno da se neki njegovi stihovi, prvenstveno iz Gorskog vijenca, doživljavaju i koriste kao mudre izreke. Njegoš je pjesnik, filozof u najboljem vidu, a njegove misli stihove odlikuju izvanredna izražajnost i savršena jezgrovitost. I upravo Njegoševa besmrtna misao nadilazi vrijeme, te je sasvim sigurno da će Njegoš i u budućnosti ostati ono što jeste, jedan od najvećih lučonoša našeg pjesništva. Ko želi da nastavi ovu priču? Izvoli, Jelena. U našoj zemlji sigurno nema pjesnika da tako intenzivno živi u narodu, da je tako srođen s narodom kao Njegoš u Crnoj Gori. Lijepo je čuti da i djeci i odrasli najizust znaju njegove čuvene stihove i mnoge detalje iz njegovog života. Izgovaramo njegove stihove ponosno, suvislo, da sebi osvijetlimo put i lakše sagledamo. I na kraju riješimo vječite probleme života. Oslonimo se na njegovu pouku i mudrost. Naučili smo da ono što se ne oslanja ni na što, lakše pada. Zato je dobro osloniti se na ono što je nastalo na zdravim i čvrstim temeljima. Držati se čvrsto za to i uvijek biti siguran, pravedan i odlučan. Ja sam sigurna da se naše novinarke čvrsto oslanjaju na svoj tekst. Ivo, želite li nešto da dodate? O Njegošu su pisali mnogi i pisano je mnogo, pa zainteresovani čitalac ima na raspolaganju bogato polje informacija. Za Njegošovu intelektualnu biografiju zanimljivo je i značajno što preciznije utvrditi kada je, na koji način i koje sve strane jezike on učio, kao i koliko se njima mogao služiti, praktično ili knjiški. U različitim izvorima pominje se manje ili više dokumentovano da je vladika Rade, pored ruskog, francuskog i nešto njemačkog, poznavao i italijanski jezik. Pretpostavlja se da je pri kraju svog života pokazao interesovanje i za novogrčki, kao i za turski, i da je mogao nešto malo latinskog naučiti. Vidite, u to vrijeme, u to doba, on je bio poliglota. Znate li šta znači riječ poliglota? Anđela, šta znači? Poliglota je osoba koja je govorila više jezika. Tako je. Pored njegovog karaktera i blistavog uma, njegova ljepota nije mogla da se ne primijeti. Mnogo ljudi tog doba, mnogo slavnih ljudi tog doba, govorilo je o njegovoj ljepoti. A šta su tom prilikom rekli? Ko želi da nam kaže? Hajde dalje. U sjećanjima na susrete s Njegošem, njegovo poznavanje italijanskog jezika u svojim zapisima pominju neke od brojnih stranih autora, koji su bili u prilici da se s crnogorskim vladikom i pjesnikom upoznaju u Crnoj Gori ili van nje. O njegovoj ljepoti i visini ostali su zapisi. Njegoš je bio obrazac muške ljepote. Bio je neobično visok, za čitav pedalj više od najvišeg Crnogorca, kaže Ničifor Dučić. Veći je i ljepši nego ikakav granadir u Beču, piše Vuk Karadžić. Imala sam na ručku arhijereja i vlada od Crne Gore, diva od čovjeka, saopštava Melanija Meternih. Vidite, o Njegošu se može pričati mnogo, stoga se za ovu priliku ograničavamo na ovaj kratak uvid, prepuštajući vam da se napojite na ovom izvoru, ne velikom po obimu, ali velikom po mudrosti koju nudi. Što je čovjek? A mora biti čovjek. Ovo je samo jedan stih, a mnoštvo emocija, asocijacija, tumačenja, odgovora na pitanja o smislu čovjekove egzistencije. Ako hoće da pročita citati iz Gorskog vijenca koje je izdvojio. Nađe, hoćeš ti da počneš? Život kao vječita borba, radosti i tuge, svjetlosti i tame, dobra i zla, najbolje slikavaju sljedeći stihovi. Čašu meda još niko ne popi, što je čašom žuči, ne zagrči. Čaša žuči, ište čašu meda, smiješane, najlakše se piju. Nemoguće je doživjeti čistu sreću, čašu meda, a da ona ne bude pomućena nekim neprijatnim događajem, čašom žuči. Najlakše je podnijeti ako i med i žuč idu zajedno.
Ovdje je izražena misao o tome da svako osjećanje pojedinca ili stanje naroda nosi u sebi tendenciju da se izmjeni. Hvala, Neđa. Petra, ja sam sigurna da si ti pronašao neke stihove i da si objasnio. I kad nam sve ide onako kako želimo, bez prepreka i problema, lako je, ali se prava priroda i karakter čovjeka najbolje pokažu u nekim nemilim i teškim trenucima. Život nas često stavlja u iskušenja i različite situacije kako bismo postali što bolji i veći ljudi. Upravo o tome govore stihovi. U dobro je lako dobar biti, na muci se poznaju junaci. Veljko, zamolit ću te da nam pročitaš stihove koje si izdvojio. Uloga škole je u tome da od nas napravi dobre i vrijedne ljude koji će sutra na najbolji način koristiti društvu. Da se izvisimo iznad prizemnih osjećanja i situacija i gledamo visoko. Više vidi onaj koji stoji na brdu. A kako doći do tog brda? Popeti se i tu ostati. Jedino učenjem, obrazovanjem, zalaganjem i upornošću. Ko na brdu, aki malo stoji, više vidi no onaj pod brdom. Istina je, samo ako se dovoljno trudite, možete stići do onoga što zapravo želite. Ja sam sigurna, Simona, da ste saglasni sa mnom, a isto tako sam sigurna da ste i vi pripremili neke citate. Da ništa na životnom putu nije lako i da za sve treba vremena, rada, energije i upornosti, uče na stihovi koji izgovara Vuk Mićunović. Bez muke se pjesna ne ispoja, bez muke se sablja nesakova. Junaštvo je car zla svakojeka, a i piće najslađe duševno, kojijem se pjane pokoljenja. Hvala vam. Kako i na koji način je Njegoš gledao na život i kako ga je on cijenio? Ko želi da nam kaže? Stefanija. Njegoš kao vizionar piše stihove koje će odrediti njegovu vječnu slavu. I ovi stihovi se gotovo svakodnevno citiraju i svjedoče o trajnoj sudbini genija, koji je rođen prije, a živjet će i danas, i sutra, i zauvijek. Blago tome je ko se proslavi svojim djelima, te živi i poslije smrti. Junak, njegova slava ostaje da vječno svjetli kao zublju tami vječnog zaborava. Blago tome je ko dovijek živi, imao se rašta i roditi. Vječna zublja vječne pomrčine ni dogori ni svjetlo zgubi. Bez sumnje Njegoš će vječno živjeti. Anđela, došao je red na tebe. Da li možemo da čujemo stihove? Stihove vladike Danila govore o istinskoj borbi za opstanak i kroz prirodni zakon. Vuk na ovcu svoje pravo ima, kad Tirjanin na slabo čovjeka. Alterijanstvo stati nogom za vrat, dovesti ga ka poznaniju prava. To je ljudska dužnost najsvetija. I kroz ove stihove učimo i pomažemo slabijim od sebe, da ne koristimo zakon jačeg i da se borimo protiv nepravde. Neizostavan motiv njegovog pisanja bila je ljubav. Da li je neko pronašao stihove koji govore o ljubavi? Veljko, izvoli, bio si baš da jedan. Ljubav, kao dominantan motiv koji nas pokreće, najbolje oslikavaju stihovi koji u snu govori Vuk Mandušić. Ali je đavo, al su mađije, ali nešto teže od oboje. Kad je viđu gdje se smije mlada, svijet mi se oko glave vrti. Nema bolje definicije ljubavi od ove, a i opravdao si ono što si na redovnim časovima jedan od najboljih učenika. Cijelo vrijeme naš slikar vrijedno radi sliku koju će nam kasnije predstaviti, a mi još nismo čuli da li on zna nešto o Njegošu. Neke stihove koje je on napisao ili možda neke koji su njemu posvećeni. Izrecitovat ću vam biljardu koju je napisao Aleksandar Leso Ivanović na stogodišnjicu smrti Njegoša. Na mjesečini grad ko danju viden, pusta i gluva s kulama biljarda, kraj manastira tužna čeka rada, da s puta stigne od prsi izvidan. I mjesečina po krugu prebira, prstima žutim kroz noć pipa meku, na stazi nekoj blizu manastira, vladici brižnom da ocrta sjenku. Noć grabi jutru, a ni java radu, tek crne sjenke zamašu iz kruga,
pa svukoliku u kamenu biljardu, opaše teška stogodišnja tuga. Javni čas pod nazivom Njegoš, juče, danas, sutra, zauvijek, upriličen je u okviru novembarskog repertoara Nikšićke kulturne scene.